ove godine, 2021. uspjeli smo održati 14. izdanje Smaragdnog Eko Film Festivala. I ove godine nama dolaze u gostije članovi žirije iz različitog dijela Balkana ove godine, iz Kosova, iz Bosne i tako naše prijatelje. Mogu sad nazvati ih članova obitelji našeg festivala. Evo, lijepo družimo se sada trenutno na Uni nakon projekcija filmova i održanih radionica i sada uživamo u našim prekrasnim krajevima doline rijeke Une. Thank you very much. I'm here in Kostanica. It's a very good place, very beautiful place with nice people. It is the first time and I think I will come again here because already we are too much friendly here. Došao sam u biti jedan projektić ekološki odraditi sa ljudima gdje snimam ljude sa plastičnim vrećicama koja će nas, ako nešto ne promijenimo razmišljanje, doći glave. Pokušavam tim projektom nekako ljude natjerati da barem tih par trenutaka dok se ili snima ili dok pogleda izložbu na kojoj će biti nekoliko možda stotina takvih fotografija, da malo porazmisle o toj plastici, što nam može učiniti i što bi eventualno trebali napraviti da se barem mi koji smo na sefu ne ponašamo tako neljudski. Drugovi i drugarice, moramo čuvati bratstvo i jedinstvo kao zjenicu oka svoga i ne smijemo dozvoliti ni vanjskom ni unutarnjem neprijatelju da podriva naše jedinstvo. Živjeli! Posjestanima grtačem, mi jurimo kroz noći bljede, lovi me svjetlosnim mačem, kroz vinograd strašni Darth Vader, a mama zove sa balkona, večera ajmo doma, a ja ću sjest u krilo tati i prošet se do kasnih sati, slušat o domovini tuđe i gdje će biti moja soba. Ova kuća nema krova, da u nju stane više snova. Ova kuća nema krova, da u nju stane više snova.